U narednih 7 dana trebalo bi biti poznato hoće li SBB raskinuti partnerstvo sa SDP-om. Predsjedništvo te stranke će odlučiti, a poslije toga i organi SDP-a. Njihov sadašnji stav je, ukoliko bude promjena na jednom nivou, morat će biti i na drugim. SDA je spremna na razgovor sa svim ozbiljnim partnerima, dok iz HDZ-a tvrde da nema puno kombinacija. Ovakvu federalnu vladu ne zaslužuju građani, a SBB koalicijenog partnera s kojim nije zadovoljan stav je ove stranke. Očekujem sjednicu predsjedništva u idućih 7 dana SBB-a gdje je moguće da se neke stvari promijeni. Sad za sad mi smo još uvijek, da kažem, koalicijoni partneri i moram priznati nezadovoljni koalicijoni partneri. Mi svoje političke partnere nećemo mijenjati do izbora 2014. kažu iz SDP-a i najavljuju da će i ova partija odlučivati o tom eventualnom stavu i napominju da postoji jedan princip od kojeg neće odustati. Tako da svaka promjena odnosa na nivou federacije će izazvati i poremećaj na drugim nivoima vlasti. Državnom i kantonalnim. I na tim nivoima očekivati je onda turbulencije. Treći partner HDZ BiH ostaje pri stavu da će poštovati postojeće dogovore četvorke i šestorke, ali... Ukoliko dođe do izlaska pojedinih stranaka iz tih dosadašnjih sporazuma, naravno će trebati pristupiti daljnjim razgovora na koji način osigurati nastojanje, barem da se vrati ustavni zakonski okvir vlasti u federaciji, odnosno omogući da funkcionira državna vlast. I ne isključuju razgovore ili nastavak razgovora sa SDA. Kažu, nema puno kombinacija, barem kada je riječ o federalnoj parlamentarnoj većini. S druge strane, SDA nema političkog interesa da ulazi u bilo kakve koalicije prije izbora, ali naglašavaju i da su spremni na ozbiljne ponude koje bi dovele do rješenja krize u federaciji. Obje ove stranke smatraju da vlada funkcionira kao interesna skupina. Ona se, nažalost, jeste pretvorila u neku vrstu, dakle, tijela u kojem se vrše nepotrebne trgovine i u kojima se stvari rješavaju od slučaja do slučaja. Kako će u budući odlučivati, bit će još zanimljivije. Izvjesno je da su Ante Krajina i Vjekoslav Čamber napustili HSP, pa djelovanje u vladi najavljuju da će biti prema vlastitom nahođenju. Po principu odgovornog pristupa i savjesnog pristupa. Ja ne očekujem neke posebne promjene kad je u pitanju glasanje i ministra Krajine i ministra Čambera. Možda tako bude na vladi, ali u parlamentu se nikad ne zna. Glasajući danas o izvršenju budžeta za 2012. SDA, SDP, Lijanovićev boljitak i HSP, stranke koje ujedno čine i vladu, su bile za. HDZ protiv, a SBB podijeljeno. Glasali su ili protiv ili suzdržano.